Ratni piloti odvijek su bili kasta za sebe. Ratnici neba neprijatelja su smatrali sebi ravnim, a piloti zarađenih strana međusobno su se odnosili prema nepisanom kodeksu časti. Takvo viteško ponašanje bilo je posebno izraženo u Prvom svjetskom ratu, a ni u sljedećem ratu nije manjkalo pilota koji su držali do časti. Jedan takav slučaj dogodio se 20. prosinca 1943. kada je u sklopu zrakoplovne formacije pilot bombardera B-17, poručnik Charles Brown, krenuo u misiju bombardiranja Bremena. Brownov bombarder je iznad Bremena teško oštetio protuzračno topništvo, a zatim su ga 10 minuta rešetali njemački lovci. U tim okršajima bombarder je ostao bez 2 motora i pola repa. Repni strijelac je poginuo, dok je ostatak 9-člane posade bio sav u ranama. Na gotovo uništeni zrakoplov u povratku naletio je njemački pilot, poručnik Franz Stigler. Kad je ugledao razbijeni zrakoplov i okrvavljenu posadu, Stigleru su kroz glavu prošle riječi njegovog prvog zapovjednika, pukovnika Gustava Rodela. Ako vidim da je netko pucao u pilota koji je iskočio s padobranom, sam ću ga ustrijeliti. Stigleru, koji je dotada imao 22 zračne pobjede i trebala mu je još samo jedna za orden Viteškog križa, odlučio je postupiti džentlmenski. Približio se neprijateljskom zrakoplovu i rukama signalizirao ranjenom pilotu Charlesu Brownu da ga slijedi. Stigler je pilotirao veoma blizu bombarderu, kako bi ga zaštitio svoje protuzračne obrane. Otpratio ga je na sigurno, do pola kanala La Manche, salutirao, pomolio se za posadu i vratio natrag. Brown se sigurno spustio, no njegovi zapovjednici zabranili su mu da išta govori o galantnosti njemačkog pilota. Napokon su se sreli 1990. i postali nerazdruživi prijatelji do Stiglerove smrti 2008.